Cesarić u Suton. U Suton, kada prve zvijezde i prve kraske lampe sinu, kad ljubavnik o dragoj sanja, a pijanica o svom vinu, ja tiho hodam pored kuća u kojima se svjetla pale. Sva zla i nevolje i sumnje na jednom budu posve male. I smiješim se u meki Suton, u zapaljeni zvijezda svećan, i osjetim dubinu svega i da je život vječan, vječan.